Anđeli. Zovu ih glasnici nebeskog hoda. Briga je to čuvara roda. Hodaju sjenice viđenja nade. Još se u snovima pjesmi okrade. Zamamni obruč prstena sunca. Blistavo svjetlog vjedra topline, koje milinom spod pluća prebiva, dok sanja jednog poniznog sina i sanja sate divne i meke u okrilju majke ispod 2 deke. Toliko nevino hodamo stazom i kada puti su odviše strmi, ne brini dijete i kada grmi. Počuj mene, tu istinsku sjetu, kako se krećem u bespuću roda i gledam Oca, vječnoga Boga.